Ma ja vam... Ne, samo ovako. Ja ne govorim apsolutno ništa. Ja pozivam hrvatski narod odavdje da ne daje glasove dvijema strankama koje su dovele državu u ovo, evo što sam malo prije govorio, ali to je promil jedan njihove laži, bahatosti, prevare, ucjene i kako vladaju ovom zemljom 32 godine. Hrvatski narode, nemojte dati glas HDZ-u i SDP-u koji su 32 godine doveli ovu državu da je ocelilo iz nje pola miliona ljudi ko da kuga i kolera vlada u njoj. To su vam krivi HDZ i SDP. Nemojte im dati glasove, pa će Domovinski pokret biti taj koji će tražiti partnera manjinskog s kim će koalirati i s kim će sastaviti novu vladu. Izaberite nove ljude koji vas nisu vodili, koji vas nisu prevarili, koji vas nisu izmanipulirali. Ja za svaku svoju riječ koju sam rekao u politici, ušao sam u politiku potrebom da neke stvari probam promijeniti i pokazati i dokazati da se može u politici promijeniti. Borio sam se za, u ove 4 godine za prava hrvatskih branitelja. Borio sam, ukazivao sam na te nepravde koje rade. Ukazivao sam na kupovine pojedinih braniteljskih udruga koje kupuje ministar Medved. Pokazao sam osnivanjem centra doktora Ivana Šretera da u godinu dana mogu napraviti više nego što je napravio DORH i Hrvatska država zajedno. Podnio sam 8 kaznenih prijava protiv vrh JNA, uzeo sam 2 odvjetnička tima najbolja u Hrvatskoj. Najbolja u Hrvatskoj. Jednog ste vidjeli Berislava Živkovića u hotelu Internacional ako ste bili na presici, a drugog ćete vidjeti za 15 dana. Isto ću sazvat tiskovnu u hotelu Internacional, pa ću vas pozvat, pa ćete vidjeti drugog. Pokazao sam vam šta jedna udruga u godinu dana može napraviti bez lipe centa dobijenog iz proračuna. Pokazao sam vam što se može napraviti. Pokazao sam kako se u politici može djelovati, držati do svoje riječi. Ja sam prošle godine, pretprošle godine sam ukazivao, prošle godine sam ukazivao na one performanse što rade izjednačavanje žrtve i agresora u Vukovaru. Prošle godine sam rekao, nećete to više napraviti i nije napravio. Neće napraviti sljedeće godine, proće izbori, neće napraviti sljedeće godine. Jer držim do svoje riječi za razliku od Đakića, Medveda, Andreja Plenkovića, Peđe Grbina ili prijašnjih onih koji su bili Račana i ekipe koji su bili predsjednici vlada ili ministri ili bilo što drugo. Ok, a to je vaš stav i vaše mišljenje, je li to i mišljenje cijelog Domovinskog pokreta, odnosno predsjednika? Naravno da je mišljenje Domovinskog pokreta da smo mi ti koji trebamo sastavljati novu vladu i da... S kim ćemo je sastavljati, pokazat će rezultati izbora. Ja sam rekao, ja očekujem da Domovinski pokret dobije najviše mandata. Ako hrvatski narod neće dati, ako će dati dalje HDZ-u i SDP-u, evo vam, nek vas vode, nek šaljite djecu po Irskoj, po Njemačkoj, pustili ste ih i u svinjice, popiše vam i svinje, napravi, ne znam šta još treba da uzmu tenkove i da pregase tamo u Slavoniji i da poravnaju. Ne znam drugo što treba je napraviti. Sve su im napravili, poterali djecu, pobili svinje, ubili im običaje, ne znam što im još ostalo. Da upale još oni par 84-ki koji imaju i da to poravnaju skroz do kraja i da bude livada.